Zato je tako hladno, otvoreno je. A tu ti zapravo. Koji je kretan pol? Evo napokon krenula je sjemenska žičara. Promotivna cijena za starije od 65 godina je 20 kuna, a povratna 30 kuna. Za one ostale kojoj kategoriji ja ne pripadam, baš i ne znam cijene. Ali uglavnom danas sam se sa mojom dragom vozio za dva puta po 30 kuna. Evo, vraćamo se sa Sljemena. Ugodne su kabine, lijepo je, ali danas je baš temperatura ispod nule ili ništice, kako bi mi u Zagrebu kazali, pa je hladno u kabinama. Vjetar ne puše, inače bi se ustavili promet kabina uspinjače. Evo sada magloviti Zagreb, sumaglica. No, vidimo i cijelu trasu dole žičare. Malo trese na ovim, valjda makadam, pa trese. Evo sad je ova prva postaja gdje malo uspori da mogu eventualno drugi putnici ući. Sad nailazimo na ovu prvu postaju. Evo, cijelu ću vam turu snimiti. Dosta dugo se gradila žičara, a i dosta je novca otišlo, kuda kamo to ne znamo. Trese malo. E, tu usporavamo. U stvari otvore se vrata da eventualno neko može ući. Hladno je, bolje bi bilo da ovo stajanje, odnosno usporavanje, malo kraće traje, jer su stalno vrata otvorena. Evo, sad će ovaj zatvoriti graničnik, tako. Idemo dalje malo brže. Ohoj. Evo, to je to Sljeme. Šumski putovi dole.
a ovdje lijevo ima jedna sofa za malo odmoriti ako se dođe pješice. Tu su i stolovi. Evo serpentine sljemenske ceste, ali one makadamske stare ceste. Čudno granje neko. Evo sad ćete vidjeti jednu lovačku čeku. Sad ću vam prikazat. Znam da volite vidjeti i ovo nazad, ono je vrh tornja gore sa antenama gdje smo sad bili, znači ovo vraćamo se nazad. Kako osušeno drveće, ma nigdje lista, nigdje traga da je bilo lišća. A evo i nekakav stroj. A, šuma se sječe. Evo i to je neka kabina. Thank you.
Evo drva kome treba. A ovo je dole prokresano sve za trasu žičare dok se je gradila. Sad se već dole vide Gračani. Što malo bolje napraviti. Zagreb je u magli. Nekakva sumorna magla. E, ono je asfaltna cesta za Sljeme u smjeru prema Sljemenu. I ona je jednosmjerna. Ono su male ceste za skretanje malo. To je prema Kraljevu Zdencu gore. Dok malo olistao, zeleni ovdje je prelijepo doći. Čist je zrak, priroda.
Evo, tamo je Pantovčak. Iza su Šestine. A mi nakon ovog Brežuljka silazimo u Gračane. Sad je ovo dole interesantno pogledat i lijepo. Evo, ovom se cestom ide na Sljeme. Od Gračana prema Sljemenu. Ovo je upozorenje da smo već blizu. Evo i vrtova kaskadnih, ljudi koriste sve što mogu za prehranu. Stare kuće obrasle. Jo, pogledajte to. E, evo, silazimo do posljednje stanice. Evo, tako izgleda ta startna stanica za uzlazak, a mi sad se vraća.
a do žičare lako dođete tramvajem 14-kom do Podsljemena i prelazite na 15-ku, evo je ona upravo odlazi, znači nije nas čekala 15-ca. E, toliko od mene danas, doviđenja.